pristrekao sam, jesam. Jer imam sjajnu djecu. Znači ovdje spomenuti da učitelj Majstorović je tu 20 godina i puno mladih ljudi se posvetilo tu glazbi od kada sam ja tu. Da li se bave klasičnom glazbom ili se bave pop rokom ili džezom. Mi imamo naš band Luminize koji živi vani već 4 godine, koji svira koncerte po cijelom svijetu. Imamo puno mladih glazbenika koji sviraju i koji su završili džez odjele u Grazu. Imamo sjajnog jednog mladog basistu i puno mladih koji je kroz moje gledanje glazbe zavoljelo glazbu. Ja nisam od onih učitelja koji misli da svi moraju biti svjetski prvaci, da su samo oni koji sviraju klasičnu glazbu glazbenici. Ja tako ne mislim. Glazba je glazba, prelijepa je. I ako je volimo na svoj način, svaka glazba je dobra. A sad malo ćemo pokušati svi zajedno svirati. Moja ekipa Slađana, koja je samo svirala nekad u triju, gdje je svirala i moja kćerka. Danas Slađana svira u dva benda u Rijeci. Ove skladbe koje ćemo danas svirati, prvi put smo danas i zajedno odsvirali. I Slađana kaže ono što ja vrlo često u glazbi. Kaže, najviše volim svirati s ljudima koji to čuju i znaju što je glazba. Ja više nisam u onoj formi sviračkoj kojoj sam bio, ali volim zasvirati. Pa ćemo mi sad jedan slobodni program malo vama predstaviti. Slađana, Marko Kujundžić i stari učitelj. Yeah.
Thank you.